Čujemo prečesto nedostaje 22 milijarde od doprinosa u proračunu. Da li možemo olako prihvatiti kuknjavu o velikom teretu mirovinskog i zdravstvenog sustava i da se ti sustavi premalo pune iz posebnih doprinosa i da su dugoročno neodrživi? Mislim da ne možemo. Mislim da griješimo u ocjeni i procjeni. Želim oslikati razliku. Što čini razliku od 26 milijardi mirovinskih prihoda odnosno doprinosa i 42 milijarde rashoda? Razliku čine 3,5 milijarde kuna isplata mirovina po posebnim propisima koje nisu pokrivene doprinosima, 7 milijardi kuna uplata u drugi mirovinski stup, individualna kapitalizirana štednja koja će biti korisna samo one sa iznadprosječnim plaćama, 1,4 milijarde socijalnih davanja za isplatu najnižih mirovina, 5 milijardi neubranih prihoda zbog sive ekonomije, milijarda kuna nedostaje zbog legalnog rada bez plaćanja doprinosa, npr. rad preko student servisa. Niske plaće u realnom sektoru, časni izuzeci ne mogu bitno popraviti stanje. Veliki neoporezivi izdaci plaća više od jedne prosječne plaće godišnje, što je socijalni amortizer za najsiromašnije zaposlene. Najavljenih 100.000 novih radnih mjesta puno je ako su to djelatnosti sa visokim plaćama i u ekspanziji, a nije gotovo ništa ako su u pitanju lom poslovi jer siromašni radnici postaju siromašni umirovljenici. Ajmo se usporediti, susjedna Slovenija ima vrlo sličan odnos radnika i umirovljenika kao i RH, ali ima veće plaće i veće mirovine jer ima veću produktivnost, sačuvanu industriju, veći kapacitet apsorpcije iz EU fondova te poslovnu i financijsku autonomiju mirovinskog i zdravstvenog sustava. Dakle, zna se za što se novac troši. U mirovinskom sustavu nemaju povlaštene mirovine, nemaju drugi mirovinski stup odnosno obvezne mirovinske fondove, razmišljaju o osnivanju mirovinskog fonda u kojem bi se našle sve najbolje dionice njihovih poduzeća koje su u vlasništvu države da stvore akumulaciju za sve veće buduće mirovinske i socijalne rashode. Imaju puno milijardi angažiranih u borbi protiv siromaštva koje realiziraju kroz mirovinski sustav i socijalni sustav kao socijalne transfere i štite svoje građane gotovo do granice siromaštva. Imaju manje sive ekonomije, nema neoporezivih isplata radnicima, isplata bez doprinosa. Zato imaju bitno bolje prosječne plaće i mirovine, ali i kod njih 60% zaposlenih i ranije zaposlenih živi ispod prosjeka, no postoje mehanizmi pomoći radnicima i umirovljenicima. To je ono što Hrvatska nema i nije se maknula od mrtvog slova na papiru u strategijama. Naš zdravstveni sustav boluje zbog smanjenog doprinosa, zbog sive ekonomije, zbog legalnog rada bez plaćanja doprinosa i izuzetaka od plaćanja doprinosa na temelju zakona bez obveze kompenzacije iz proračuna, uz nekontrolirano trošenje na iznimno skupe lijekove zbog nedostatka preventive, a i možda zbog pomodarstva. I eto manjka od 6 milijardi kuna prošle godine. Pitam se koji smo mi mazohisti kad uživamo u ovako uređenom neredu i kada nam je u rješavanju nagomilanih problema glavni igrač ministar financija. Njemu čak i skidam kapu, svaka čast, dobro se snalazi, čak s dozom šarma i humora. No, to su samo vatrogasne mjere koje ćemo kad-tad grdo platiti. Potrebni su nam pregledni i jasni sustavi koji odgovaraju za prihode i rashode, da se zna što je koji prihod i trošak, da se ispunjavaju preuzete zakonske obaveze i da se nikada ne drže sva jaja u istoj košari jer ako je tako onda politika vodi glavnu riječ što je dugoročno vrlo, vrlo opasno. Hvala lijepa.